Slušate program Kroz sveto pismo. Knjiga Poslanica Efežanima. Odlomak Poslanica Efežanima, poglavlje 1, od 17. do 23. stiha. Danas se vraćamo Pavlovoj molitvi. Mogli ste prošli put primijetiti da je ono što smo naglasili bilo to da su dobre vijesti navele Pavla da se moli. I usput da kažem, mi zapravo nikada ne mislimo o Pavlu kao o izvanrednom primjeru čovjeka molitve, zar ne? Kada razmišljamo o tome ko bi bio veliki misionar i propovjednik Kristovog križa, svakako bismo apostola Pavla stavili na vrh liste. Kada želimo primjer velikoga apostola, ne možemo naći većeg od Pavla. Kada želimo imenovati velike propovjednike crkve, ne samo da bi se apostol Pavle našao među 10 najvećih, već bismo ga mogli staviti na prvo mjesto. Pavle je bio jedan od najvećih učitelja. Gospod Isus je bio najveći. Rečeno je da nikada niko nije poučavao kao što je poučavao taj čovjek. Pogledajte Evanđelje po Ivanu 7.46. Apostol Pavle je sigurno slijedio tu tradiciju. On je primjer i dobrog pastira, kao što možemo vidjeti u Efezu. Dr. Luka je zapisao kako je apostol Pavle plakao za tamošnjim vjernicima i kako su ga oni voljeli. Crkvu uvijek procjenjujem po tome koliko vole svog pastora, a posebno svog bivšeg pastora. To vam nešto govori o ljudima u crkvi, pogotovo ako se pastor zalagao za riječ Božju. Mi danas trebamo naučiti da sudimo ljudima prema njihovom stvarnom stavu prema riječi Božjoj, a ne prema tome koliko je velika Biblija koju stavljaju pod ruku. Kada razmišljate o bilo kome ko se ističe u bilo kojem području službe u ranoj crkvi, apostol Pavle mora biti na samom vrhu. Ali koga biste imenovali kao velikog čovjeka molitve? Da li biste stavili Pavla na taj popis? Mojsije, zastupnik i zagovornik u molitvi na vrhu planine. On je bio veliki čovjek molitve. Mi ga smatramo takvim. Svakako je to bio i David, koji je otišao pred Boga u teškim okolnostima zbog svog užasnog grijeha i ispovjedio se. Ilija je također bio veliki čovjek molitve jer je stajao sam pred žrtvenikom koji je bio natopljen vodom na planini Karmel. Zatim tu je i Danijel koji je također bio čovjek molitve jer je otvarao svoj prozor prema Jerusalemu i molio se na očigled svojih neprijatelja. Gospod Isus je svakako prekrasan primjer kako se treba moliti, jer su mu apostoli prišli i rekli: Gospodine, nauči nas moliti. Evanđelje po Luki 11.1. Ali znate šta? I apostol Pavle je bio veliki čovjek molitve. Kada sam predavao Bibliju u institutu ovdje u Južnoj Kaliforniji, u centru Los Angelesa, imao sam mnogo studenata i kada bismo došli do Pavlovih poslanica, napravili bismo popis onoga za šta se molio apostol Pavle. Svaki put bismo vidjeli da je Pavle govorio da se moli za nekoga. I gle, dolazio mi je student za studentom i govorio: nisam znao da Pavle ima tako veliku listu za molitvu. Nisam znao da se molio za toliko ljudi. Pavle jeste bio veliki čovjek molitve. Evo i sada imamo primjer za to. Zapravo, ovdje se nalaze dvije Pavlove molitve. Prvo imamo i jednu molitvu, nakon što nam je predstavljeno da je crkva tijelo Kristovo. To je potaknulo apostola Pavla da padne na svoja koljena i počne moliti. Kada dođemo do kraja 3. poglavlja, onda ćemo ponovo naići na još jednu veliku molitvu apostola Pavla. Dvije se nalaze upravo ovdje u poslanici Efežanima. Usput da kažem, to je znak da je neko dijete Božje. Jedan od načina na koji možete znati da li je neki čovjek dijete Božje ili nije, jeste ako pogledate kakav je njegov molitveni život. Koliko on osjeća da ovisi o Bogu. Ukoliko osjeća tu ovisnost o Bogu, on ide Bogu i moli se za sebe. I također će ići Bogu u molitvi i moliti se i za druge. Za mene je to prilično dobar pokazatelj.
Sjećate se kada je Ananija bio u Damasku da je bio uznemiren kada mu je anđeo rekao da ode do Savla iz Tarza. On je prigovorio na to i rekao je: pa taj čovjek progoni crkvu. Anđeo mu je na to rekao: on se moli. Djela apostolska 9:11. To je bio prilično dobar pokazatelj da se nešto dogodilo apostolu Pavlu. U ovoj velikoj molitvi koja se nalazi ovdje, on prije svega zahvaljuje Bogu, a tek onda imamo molbu. Ja to smatram trostrukom molitvom. Neki to smatraju dvostrukom molitvom, ali to nije bitno, jer ovdje je važna stvar da Pavle prije svega kaže: molim da Bog Gospodina našega Isusa Krista, Otac slave, dade vama duha mudrosti i objave, da ga spoznate. Poslanica Efežanima 1:17. Želio bih vam sada skrenuti pažnju na to da ne samo da je imao dobar motiv u molitvi, a to su bile dobre vijesti koje je čuo o Efežanima, već vam želim skrenuti pažnju i na to da se on ne moli za materijalne stvari, već se moli za duhovne blagoslove. Ti su duhovni blagoslovi vrlo važni. Činjenica je da su svi blagoslovi važni. On kaže: ne prestajem zahvaljivati za vas. Efežani su bili na Pavlovom molitvenom spisku. Pretpostavljam da su i sve druge crkve bile. I spominjati se vas u svojim molitvama. To znači da ih je pominjao poimenice. Sada idemo na 17. stih. Molim da Bog Gospodina našega Isusa Krista, Otac slave, dade vama duha mudrosti i objave, da ga spoznate. Dakle, nakon što je apostol Pavle ovdje otkrio da je crkva tijelo Kristovo i da ju je Bog Otac isplanirao, da je Bog Sin platio za nju i da je Bog Duh Sveti štiti i čuva, Pavle je shvatio da ovi ljudi to ne bi mogli razumjeti osim ako Duh Božji nije tu da im bude učitelj i da im da spoznaju riječi Božje. To može učiniti samo Duh Božji. Dr. Ironside je ispričao priču o tome kako je svojevremeno živio ovdje u Južnoj Kaliforniji kao mladić. Želio je ići vani i propovijedati riječ. To je i radio. A bio je i jedan predivan Božji čovjek koji je došao iz Sjeverne Irske u Južnu Kaliforniju. Boravio je u malom šatoru iza kuće roditelja doktora Ironsida. Taj je čovjek bio veliki Božji čovjek i njega je Bog koristio u podučavanju riječi. Dr. Ironside je izlazio iz kuće i sjedio bi sa njim. Kada bi mu rastumačio Sveto pismo, bilo je to na takav način da je dr. Ironside rekao da nikada ranije nije čuo za tako nešto. Tako ga je jednog dana upitao: gdje si to naučio? Ovaj čovjek mu je odgovorio: pa nisam to naučio u teološkoj školi jer je nikada nisam pohađao. I nisam to naučio na teološkom fakultetu, niti me je neko zapravo podučavao. Ali naučio sam te stvari na koljenima, na prašnjavom podu male zemljane kolibe na sjeveru Irske. Tamo sam sa svojom otvorenom Biblijom ispred sebe znao satima klečati i moliti Božjeg duha da mojoj duši otkrije Krista i da otvori moje srce za riječ. On me je više naučio na koljenima na tom prašnjavom podu nego što sam ikada mogao naučiti u svim teološkim školama i fakultetima na svijetu. Slučajno se desilo da znam, pošto sam poznavao dr. Ironsida, da je i on to praktikovao u svojoj službi. Sjećam se kad nas je podučavao o pjesmi nad pjesmama. Rekao je da nikada nije zadovoljan onim što pronalazi u komentarima. Zbog toga bi se spustio na koljena i zamolio Boga da mu otkrije poruku te knjige. On je napisao knjigu o tome i ja ću predstaviti ovu pjesmu koju je napisao Solomon kada dođemo do nje. Podijelit ću sa vama tumačenje pjesme nad pjesmama koje je dao dr. Ironside, jer je njegova interpretacija jedina koja je ikada zadovoljila moje vlastito srce. Kako je divna i veličanstvena stvar imati Božjeg duha koji će biti onaj koji će biti naš učitelj. Molim da Bog Gospodina našega Isusa Krista, Otac slave, dade vama duha mudrosti i objave, da ga spoznate. A kako će se to dogoditi? Tako što će Duh Božji biti naš učitelj. Neka bude da vi i ja to možemo naučiti.
Naučiti da je Duh Božji jedini koji nam može otvoriti oči. Molim vas, obratite sada pažnju na 18. stih. Neka rasvijetli oči vašeg srca da biste upoznali koja je nada u njegovu pozivu i koje je bogatstvo njegove slavne baštine u svetima. Poslanica Efežanima 1:18. Ovdje se moli da Bog rasvijetli oči vašega srca. Ovo je izvanredno. Oči vašega srca, a ne oči uma. Kako bi onda i vaše srce moglo razumjeti? Vidite, možda ste vrlo briljantni intelektualno, ali to ne garantuje da možete razumjeti duhovnu istinu, jer što oko nije vidjelo, ni uho nije čulo, ni u čovječje srce nije ušlo. To je pripravio Bog onima koji ga ljube. Prva poslanica Korinčanima 2:9. Samo Duh Božji vas može poučiti o duhovnim istinama. Ja se uopšte ne razumijem u muziku, ne znam pjevati, ne mogu pratiti melodiju. Prepoznajem vrlo malo melodija, ne znam šta je visina tona. To je za mene špansko selo. Pitao sam jednog muzičara da me pouči tome. Jednom sam čuo kako je jedan muzički urednik javno rekao: ja svakoga mogu naučiti pjevati. Odmah sam ustao i rekao: brate, imaš učenika. Nikome nikada nije uspio naučiti pjevati. Zajednica se nasmijala i sklopili smo dogovor. Ja sam se svakog četvrtka poslijepodne sastajao sa njim. I to je trajalo mjesec dana. Na kraju mjeseca je odustao. Rekao je: znaš, vjerujem da si u pravu. Nikada ne bi mogao naučiti muziku. Rekao sam mu: to je istina. Ali da li postoji neki način kako bih ipak mogao naučiti? On mi je odgovorio: jedini način bi bio da se ponovo rodiš. Ono što je mislio jeste da bih se morao roditi kao druga osoba. Dragi moji prijatelji, što se duhovnog znanja tiče, nikoga ne može razumjeti. Što oko nije vidjelo, ni uho nije čulo, ni u čovječje srce nije ušlo. To je pripravio Bog onima koji ga ljube. A nama je to Bog objavio po duhu. Prva poslanica Korinčanima 1:9-10. Od nas zavisi da li smo voljni da nas Duh Božji pouči. Ispričao sam već mnogo puta o toj dragoj maloj dami tamo gore u Shermanu, u Teksasu. Kako su me, kada sam tamo otišao da propovijedam, zamolili da porazgovaram sa njom. Svi su je zvali baka, bila je u godinama, ali nije znala ni čitati ni pisati. Pokušavao sam joj objasniti 14. poglavlje Evanđelja po Ivanu. Mislio sam uzeti nešto što bi bilo jednostavno za jednu baku, jer na kraju krajeva ona nije znala ni čitati ni pisati. Nije bila pametna kao ja. Bio sam student prve godine teološke škole i tada sam imao odgovor na sve. Ona me je slušala oko 5 minuta. Onda mi je rekla: mladiću, jeste li to ikada primijetili? Pa nisam to bio primijetio. Iskreno vam kažem. Nisam mogao shvatiti kako je ona to primijetila. Nije znala ni čitati ni pisati. Znala je takve stvari o 14. poglavlju Evanđelja po Ivanu koje ja nikada nisam pročitao ni u jednom komentaru i ni jedan učitelj Biblije me tome nije naučio. Znate li kako je to postigla? Oči njenog uma je otvorio Duh Božji. Dragi moji prijatelji, Božji Duh nas želi poučavati i jedan od razloga zašto Božji ljudi danas nisu u Božjoj riječi jeste to što nisu voljni da ih Božji Duh poučava. Moraju slušati nekog jadnog propovjednika poput mene ili moraju ići na neki kućni biblijski kurs. Zašto ne dopustite da vas Božji Duh pouči, dragi moji kršćanski prijatelji? Kada čitate odlomak iz Svetog pisma i kažete: ne razumijem to što sam pročitao. Ima ljudi koji kažu: pročitao sam mnogo puta, ali nikad to nisam vidio u tom odlomku. Pa kada niste ništa dobili iz odlomka koji ste pročitali, to znači da ste došli na neplodno mjesto u vašem čitanju Svetog pisma. Ja čak i danas mnogo puta stignem na takvo mjesto. Kada se to dogodi, samo kleknite na koljena ili samo zavapite Gospodu i recite mu: Gospode, promašio sam poentu i molim te da me poučiš. I on će vas poučiti. To je prva stvar.
A druga stvar jeste to da je bogatstvo njegove slavne baštine u svetima. Naše nasljedstvo nije u njemu, nego je njegovo nasljedstvo u nama. Mislim da bi sada zemlja Kanaan bila dobra ilustracija za ovo. Zemlja Kanaan je pripadala Bogu i on ju je dao u posjed djeci Izraelovoj. Malo pomalo on će zauzeti ovaj svemir u kojem vi i ja živimo, kroz njegove svete. Mi ćemo vladati zajedno sa njim. Baš to sam se uvijek pitao. Zapravo, to je područje u koje nikada nisam uspio prodrijeti. Ovo je opet jedna od onih stvari koje Božji duh treba učiniti stvarnim za nas. On danas ima nasljedstvo u nama i mi smo vezani za to kao što su djeca Izraelova bila vezana za kanaansku zemlju. Jednom ćemo vladati. Zapazite, ovdje se sada nalazi još jedna veoma važna stvar. I koja je obilna veličina njegove sile prema nama koji vjerujemo po djelovanju jake njegove sile. Poslanica Efežanima 1:19. Vjerujte mi, ovdje se govori o velikoj sili, o velikoj moći. Prijatelji, zaista mislim da je u pitanju velika moć. Dozvolite mi da odvojim malo vremena za ovo i da pogledamo ovu moć o kojoj ovdje govorimo. Sila ili moć je ta koja se u ovom stihu primijeti prije svega, a ja ću vam sada dati svoj prevod, zapravo prevod ovog stiha. I koja je obilna, intenzivna, veličina njegove sile. Ovdje se nalazi grčka riječ dunameos, sila dinamita. Prema nama koji vjerujemo po djelovanju, a to djelovanje je ono što daje snagu, jake njegove sile. Nju je djelotvorno pokazao u Kristu kada ga uskrisi od mrtvih. Što se dogodilo kada je podigao Isusa iz mrtvih. Poslanica Efežanima 1:19-20. Prijatelji, to je moć koja je podigla Krista iz mrtvih. I ne samo to, nego je to i moć Božja koja posadi sebi s desne strane na nebesima. To je moć uznesenja. Mi danas ne govorimo mnogo o uznesenju u našim crkvama. Mislim na nas koji pripadamo biblijskim crkvama. Iz nekog razloga naglašavamo Božić i Uskrs, ali nakon toga kao da sve zaboravimo. Da li ste ikada zastali da razmislite o sili koja je Isusa postavila sa desne strane Bogu? Prijatelji, to je sila, to je moć. Počeli smo pomalo uviđati tu istinu. Da li ste ikada zastali i razmišljali o sili koja je potrebna da se podigne projektil iz baze tamo dole na Floridi i odnese ga gore u svemir? Razmislite o sili, o fizičkoj moći koja je bila potrebna da se ljudi odvedu na mjesec i vrate nazad. To je sila. Dragi moji prijatelji, da je danas potrebna takva vrsta sile za vodoravno kretanje po ovoj zemlji. Vidjeli biste Volkswagen kako dolazi autoputem sa jednom od onih velikih cisterni goriva prikačenom iza njega. Trebalo bi toliko sile da bi taj automobil mogao da se kreće. Ogromna sila Božja je podigla Isusa iz mrtvih i vratila ga nazad u život. I podigla ga gore na nebo i posadila ga s desne strane Bogu. Pavle se ne moli samo za Efežane da spoznaju tu silu i moć, već on kaže sljedeće: da spoznam njega i silu njegova uskrsnuća. Poslanica Filipljanima 3:10. Već da i on sam to iskusi. I koja je obilna veličina njegove sile prema nama koji vjerujemo po djelovanju jake njegove sile. Nju je djelotvorno pokazao u Kristu kada ga uskrisi od mrtvih i posadi sebi s desne strane na nebesima, nad svako poglavarstvo i vlast i silu i gospodstvo i nad svako ime što se naziva ne samo na ovome svijetu, nego i u buduće. I sve podloži pod njegove noge. Njega dade za glavu nad svom crkvom, koja je njegovo tijelo, punina onoga koji sve ispunjava u svemu. Poslanica Efežanima 1:19-23. Pavle ovdje na ovaj uzvišen način završava riječima da je crkva tijelo Kristovo i da je Isus glava crkve i da će jednoga dana sve biti pod njim. Jedino što je pod njim u ovom sadašnjem vremenu jeste crkva. Ja vjerujem da je to prava crkva.
Danas postoje mnoge organizovane grupe koje ne slušaju Gospoda Isusa. Odgovorno ovo tvrdim. To je paralizovana crkva. Vidite, najtragičnije na ovom svijetu jeste kada vidite nekoga ko vam je drag, a posebno ukoliko je to Božje dijete, kako bespomoćno leži na krevetu jer je mozak odvojen od tijela. Bio sam i u mnogim crkvama koje su takve, gdje je zapravo crkva odvojena od svoje glave. Danas ima mnogo kršćana, pojedinaca koji su odvojeni od glave. Dragi moji prijatelji, Isus je glava tijela i on kaže: ako me ljubite, držite moje zapovjedi. Pogledajte Evanđelje po Ivanu 14:15. Drugim riječima, kada god sam mrdao ovim svojim malim prstom, što upravo i sada radim ovdje u studiju, mrdam malim prstom. Znate li kako? Moja glava je zadužena za to i ja vam kažem, kada on želi da se vi mrdate ovdje dole, vi ćete se mrdati, ili u protivnom niste povezani sa njim. Kako je samo to važno u ovim danima u kojima mi živimo. Doista, kao što je jedno tijelo, ali ima mnogo udova, a svi udovi tijela, premda su mnogi, jedno su tijelo, tako i Krist. Jer jednim duhom mi smo svi kršteni u jedno tijelo, bilo Židovi, bilo Grci, robovi ili slobodni, i svi smo jednim duhom napojeni. Prva poslanica Korinčanima 12:12-13. On je glava tijela. Slušali ste emisiju Kroz sveto pismo. Možete nas slušati i na našem YouTube kanalu, putem mobilne aplikacije, te na svim glavnim podcast platformama kao što su Google, Apple i Spotify. Ako vam se naši programi dopadaju, preporučite ih i podijelite s drugima. Budite slobodni da ostavite svoj komentar ili nam pišite na našu e-mail adresu krozsvetopismo.bih@gmail.com. Zapratite našu stranicu Kroz sveto pismo BiH na Facebooku i na Instagramu. Emisije iz ove serije možete pronaći na našoj stranici ttb.twr.org.